kojim impresijama će se ona vratiti? Je li Hrvatska tu? Pa dobro, ma gledajte... Uprotiv korupcije ili što? Pa mene ne brinu toliko impresije, znači europske tužiteljice ili kakav dojam o Hrvatskoj imaju neki u Europi. To mi uopće nije bitno. Meni je bitno kakvo je stvarno stanje borbe protiv korupcije u Hrvatskoj. Kao netko koji je suverenist, ja bih volio da mi imamo snažne institucije koje se obračunavaju s korupcijom, koje su neovisne, pred kojima je svaki hrvatski građanin jednak. Nije nama bitno što misli europska tužiteljica. Pa i kad je riječ o sukobu nadležnosti? Pa nama to, ja vam ponavljam, nama to nije bitno. Dovoljno je vidjeti ovaj slučaj Dujić. Tu je sve jasno. Jasno je dakle da imamo propuste u radu policije, gdje se policajku uvjeravalo da ne prijavljuje dakle odgovorne, zato što su politički moćni. Imamo situaciju da DORH je loše reagirao, pa vidimo da je sami glavni državni odvjetnik nakon pritiska javnosti morao reagirati. I imamo situaciju da utjecajni političar iz HDZ-a ide kod šefa policije navodno podignuti kaznenu prijavu. To ruši povjerenje u hrvatske institucije. Nama ne bi ni trebao Ured europskog javnog tužitelja da imamo svoje institucije neovisne i slobodne, ali budući da nemamo, dobro je da imamo Ured europskog javnog tužitelja. Sjetite se slučaja Žalac, kako je taj predmet bio u ladici dok ga nije aktivirao Ured europskog javnog tužitelja. Što je moja poruka? Graditi institucije, hrvatske institucije, koje moraju biti slobodne i neovisne, ali to je moguće jedino ako se oslobode utjecaja politike. A oslobodit će se utjecaja politike kada ovi koji primjenjuju takve modele se maknu s vlasti. I tu je na potezu hrvatski narod. Ja bih tako to komentirao. Kakav će dojam? Ja sam uvjeren da europska tužiteljica neće reći svoj dojam o tome, mislim da je to ipak ozbiljna institucija koja neće govoriti o dojmovima i kako ona doživljava izjave Ivana Turudića ili predstavnika hrvatskih vlasti. Tako da sam siguran da tu neće biti nikakvih komentara, ona će obaviti sastanke koje ima i mislim da će nastaviti raditi svoj posao, ali sigurno se neće upletati u te nekakve političke sukobe i izjave kojima smo svjedočili.